Eto, ja vjerujem do nove godine da mi možemo to napraviti. A ako to ne napravimo, onda smo u ozbiljnim problemima i bojim se da preuzimamo ogromnu odgovornost mi koji smo izabrani od naroda za ovu državu. Šta je za HDZ trenutni problem prilikom formiranja vijeća? Mi u ovom trenutku nemamo problema. Mi smo se dogovorili oko onog što smo se trebali dogovoriti. Zbog toga ja insistiram da završimo priču oko vijeća ministara i ne samo vijeća ministara, euroatlantskog paketa zakona, ovih direkcija famoznije koji se spominju i da se konačno okrenemo, evo rekao sam, kako se iznijeti, kako iduću godinu proračun završiti na način da Bosna i Hercegovina bude održiva kao država, evo, to je suština. Kako komentarišete izjavu gospodina Bosića da bi predsjedavajući Nikola Špirić mogao biti posljednji? Pa ako ne napravimo dogovor, može biti, može biti i posljednji i prvi, može trajati još 2 ili 3 godine, međutim, ja sam siguran Bosna i Hercegovina kao država, ako budemo uvažili realnost Bosne i Hercegovine, da su tu 3 konstitutivna naroda i svi njeni građani jednakopravni, Bosna i Hercegovina njeni međunarodno priznatim granicama će ići ka europskom putu, to je interes čitavog regiona. Sve države iz našeg okruženja, evo, zapadno su već u Europskoj uniji, istočno će krenuti tim putem, vidjet ćete vrlo skoro, tako da ja vjerujem da predstavnici 3 naroda imaju dovoljno mudrosti da se čuvaju, jer ako se ne bi očuvala Bosna i Hercegovina se gube. Gospodin Milorad Dodik je izjavio da ne razumije otkud vama optimizam toliki kada je riječ. Pa ja sam optimističan čovjek. A s druge strane, evo, i kroz razgovore koje obavljam stalno, uvjeren sam da treba samo malo hrabrosti za kompromis, prije svega kod bošnjačkih političara, da mi to danas završi. Hvala vam. Pa kao političar bi trebao da kažem da jesam, ali ipak nisam optimista.